koriste povlastice namijenjene građanima poput APN-a i ministar Banožić ranije Božo. Mislim da je to moralni šrot koji ovu zemlju dovodi do stanja hrđenja. A tolerancija na hrđu je jedna od odlika dobrih metala, ali malo čelika ovdje, posebno ne hrđajućeg. To je šrot. I to trebaš stvarno biti mustra da ti to padne na pamet. Ja naravno sam čuo negdje za takve kredite i onda sam na kraju gdje je prišlo dvoje, troje mojih suradnika koji su dužnosnici, dakle nisu službenici. Oni dolaze sa mnom, odlaze sa mnom, dakle neke spere čista voda, neke druge iz nekog drugog sustava prljava voda. I ljudi kažu, ili, ja bi se isto javila, ja bi se javio, imam 30 godina, nemam nikakvu imovinu, mada to prestao biti kriterij, sad možeš imati imovinu pa se javiti za taj kredit, ali nikome nije palo na pamet. Dakle, iz kruga mojih suradnika. Opće na pamet, jer zna da bi ga izbacio van. Odnosno, zato i radimo zajedno jer takvim ljudima to ne... Paš će im na pamet, to će reći ono, joj, to nije čisto. Dakle, teza da smo svi jednaki građani pred zakonom stoji. Ali naravno da je uvijek, kao i u svakom ljudskom razgovoru, ako ne držimo figu u džepu, da je treba malo pojasniti. Dakle, imamo kategoriju dužnosnika koji su prema zakonskoj regulativi, koja nas nazi već 10 godina, prema regulativi o sukobu interesa, ipak nešto drugo nego obični građani. Zašto svaki načelnik općine i svaki niski i najviše dužnosnik mora prijaviti su svoju imovinu? To je nelagoda, ljudi to ne mogu raditi. Dakle, mora u svakom trenutku biti spreman ili spremna dati svaki odgovor na pitanja iz inače privatne, pa pomalo intimne sfere, koliko imaš računa, koliko si dobio, to su privatne stvari, ne vrijede za dužnosnike. Dakle, hoćeš biti dužnosnik, to ne znači da ako ti se upalila ta sretna lampica, možeš poharati sve što ti se nađe na putu i uzeti korist od svega. To mislim. Ne? To pitate zbog koga, zbog ovog nesretnika koji Plenković drži dolje na to mjesto. Gledajte, ja samo mogu poručiti da je to Plenkovićev problem, a da tih 100.000 eura koje je dobio na kredit, o tome sam vam rekao, što mislim, to je naprosto jedan način ponašanja. Dakle, postoji jedna grupa, jedna politička organizacija koja smatra da je to sve njihovo i da su na trenutak nedodirljivo plebstvo i šljahta, a u drugom trenutku obični, mali, skromni građani koji se trebaju boriti za svoju zraku sunca i to je to. A priča da smo u tome svi isti, nismo svi isti. Međutim, tih 100.000 eura, ja ne znam ili ih on podigao zato da si kupi kuću, država mu je omogućila sve u životu, on i supruga su županijski politički paraziti, cijela familija, cijela zadruga to sisa.